malo ironije, napravili su autocestu za rušenje šume i onda im se drvo sruši na tu cestu. Bela jurila loviti lisicu, pa mi sad na miru možemo popričati. Primijetili ste već da baš u zadnje vrijeme ne stavljam filmiće na stranicu. Snimam, ali radim na jednom malo većem projektu. Ostvaruje se moja želja o snimanju dokumentarca. Već ste neke stvari čuli, primijetili, ali neko ostane još mala tajna. Uglavnom, prezentacija filma, odnosno prvo prikazivanje filma o baštini Ožegovića, biti će u 9. mjesecu. Uskoro nas očekuje još jedan događaj na koji sam pozvan da prezentiram do sad snimljene materijale i napravim jedno kratko predavanje, no o tome uskoro. Mjesto za duboka promišljanja, Pusta Bela. Šalu na stranu, evo da ispričam priču o tom događaju koji sam ranije spomenuo. Radi se o danima arhiva koji će se održati u Državnom arhivu u Varaždinu u Trstenjakovoj ulici sredinom lipnja. 13.6. u 19 sati ja ću održati kratko predavanje uz projekciju mojih filmova. Predavanje će imati naslov Video blog i društvene mreže u službi prezentacije kulturno-povijesne baštine. Pokušati ću se osvrnuti na između svakoga filma o tome kako je nastao i također i o evoluciji svojeg puta od želje za snimanje dokumentarca o burgovima na Ivanšici do sadašnje forme kratkih blogovskih filmića. Tematika će također biti i da li možemo prihvatiti u današnje vrijeme internet kao pouzdan izvor informacija, odnosno da li stranice koje se bave povješću mogu biti relevantan izvor podataka. Ja vas sve pozivam da dođete, ja nadam se da ću predavanje učiniti zanimljivim, ako ne riječima, onda sigurno filmovima koji će biti prezentirani. Također, staviti ću i uskoro na stranicu događaj, tako da možete se predbilježiti, odnosno da vas podsjeti za to. A kad dobijem i potpuni raspored događanja, staviti ću i njega, tako da si možete izabrati još pokoje predavanje. Znam da će jedno od njih održati i profesorica Marina Šimek o svojem životnom dijelu, burgu Paki.